Glavna misija Obrtničke komore Zagreb je očuvanje dugogodišnje tradicije i sudjelovanje u stvaranju budućnosti obrtništva, a to poslanje dokazala je na prvoj konstituirajućoj sjednici na kojoj je izabran novi stari predsjednik Mirza Šabić. Konstituirajuća sjednica, izborna skupština, mandatno razdoblje 2018-2022. Bilo je izbor predsjednika, potpredsjednika, članova upravnog odbora i evo moram reći sa zadovoljstvom da je skupština podržala moj drugi mandat i ja sam rekao da je to moj drugi mandat, sigurno posljednji mandat i ja smatram da za 8 godina one koje nešto planira napraviti više nego dovoljno i toga ću se sigurno držati. Zahvaljujem svim kolegama skupštinarima na izboru i jednostavno sam sretan i zadovoljan da je to tako i prošlo. Obrtnička komora Zagreb pokretat će brojnih uspješnih projekata kao što su Zagrebački obrtnički sajam, Artifex, Zagreb Crafts i brojni drugi. Da bi stari i novi projekti išli samo uzlaznom putanjom, predstavljen je strateški plan razvoja Obrtničke komore Zagreb u sljedeće 4 godine. U sve ovo što smo pokrenuli, još ćemo pokrenuti nekakve akcije u smislu još bolje suradnje sa lokalnom samoupravom, gradom Zagrebom, županijom, gradovima na nivou županije, forum gospodarski koji pratimo, naš Zagrebački obrtnički sajam koji ide u četvrto izdanje. Znači sve ono što smo radili za dobrobit obrtništva, prvenstveno radi naših obrtnika i tu je naravno naglasak na djecu. Djecu upisu u srednje strukovne škole da bi sutra imali kolege obrtnike i da bi jednostavno ovo što danas proživljavamo da nema radne snage i da nema ko raditi, da jednostavno da je taj nekakav vakum, odnosno tu jednu rupu prevladamo i da jednostavno ta djeca, odnosno prvenstveno njihovi roditelji spoznaju da je dobro da djeca imaju kruh u rukama, pa nek se školuju dalje, nek završavaju fakultete, hvala Bogu, treba to, ali nek imaju kruh u rukama i u tom smjeru nam je cijela, naš fokus je zapravo u tom smjeru obrtništvo i obrazovanje. Mi kao Komora Zagreb i dalje ćemo biti servis našim obrtnicima. Mi smo jedna od rijetkih komora u cijeloj Republici Hrvatskoj, znači 20 komora, gdje imamo više novo otvorenih obrta nego zatvorenih. Sada imamo negdje oko 18.000, ja se nadam svakim danom je sve više i više, a dijelom toga i obrtnici prepoznaju naš rad. Predsjednik Šabić zajedno s potpredsjednicima dodijelio je zahvalnice za uspješan rad u Skupštini Obrtničke komore Zagreb, doprinos u razvoju komorskog sustava te posebne rezultate u zaštiti i promicanju obrtništva u razdoblju od 2014. do 2018. godine. Ovdje smo zahvalili svim starim skupštinarima, onima našim koji su otišli u mirovinu. Mislim da je to lijepo i dobra gesta i naravno svim našim aktivistima u svim aktivnostima koje komora u ovoj godini provodila. Zahvalnice i priznanja će biti dodijeljene bivšim članovima Skupštine Obrtničke komore Zagreb, znači u proteklom mandatu 2014-2018. Znači bivšim potpredsjednicima Skupštine i članu Skupštine komore Zagreb, gospodinu Miri Čihaku koji je bio od 2000 do 2018, znači 18 godina bio član Skupštine, mislim 3 mandata. A dodjela priznanja za uspješan i dugogodišnji rad jednom od najstarijih obrtnika koji je dao izniman doprinos Obrtničkoj komori Zagreb, bila je popraćena srećom i ponosom. Sretan sam zato što se toga u tih zadnjih, recimo 18 godina u Obrtničkoj komori Zagreb i 24 u udruženju, dosta se toga promijenilo i mislim da obrtnici se jednostavno moraju družiti, zajedno skupljati, raditi kao sustav, jer ako mi ne tražimo, niko nam ništa neće dobiti. A i od onoga što tražimo dobivamo samo mrvice. Puno se toga još treba na razini države napraviti, ali ako mi ne tražimo, niko nam neće ni pomoći. Obrtnička komora Zagreb može se pohvaliti velikim brojem članova koji sudjeluju u sportskim igrama i događanjima u organizaciji komore. Ove godine obrtničke igre održane su 11. put na Malom Lošinju, a obrtnici sportaši komore Zagreb ukupni su pobjednici ovog sportskog natjecanja. Tu su sportski uspjesi, osvojili smo prvo mjesto na sportskim igrama na nivou Hrvatske, naši biciklisti koji su išli na maraton Zagreb-Vukovar, tako da evo imamo neke aktivnosti u humanitarnom dijelu i pokušavamo pomoć i obrtnicima, a i cijelom društvu na svakojaki način. Kuglamo redovito tjedno, takmičimo se u prvoj B Hrvatskoj kuglačkoj lizi, postižemo vrlo korektne rezultate. Već smo malo u zalasku karijere, ali kad smo bili mlađi smo bili kvalitetni, igrali smo i bili smo reprezentativci i tako sad. Tako, trudimo se. A sportski i obrtnički trud, kao i vrhunski rezultati, svjedoče da Obrtnička komora Zagreb pruža potrebne usluge i nadahnjuje svoje obrtnike kako bi unaprijedili svoje poslovanje, po svemu sudeći, na dobrom su putu.